U ime Allaha, milostivog, svemilosnog. I poče da ga na grijeh navodi ona u čijoj je kući bio, pa zaključa sva vrata i reče: Hodi, sačuvaj Bože, uzviknu on, vlasnik me moj lijepo pazi, a oni koji dobro uzvrate zlim neće nikada uspjeti. I ona je poželjela njega, a i on bi nju poželio da od gospodara svoga nije opomenu ugledao. Tako bi, da odvratimo od njega izdajstvo i blud, jer je on uistinu bio naš iskreni rob. Uzvišeni Allah je ljudsku prirodu oblikovao različitim svojstvima. Među njima je i skup nagona i poriva koji čovjeka svojom snagom vode osiguranju kontinuiteta njegove egzistencije. Jedan od tih nagona jeste i seksualni nagon. Ovaj je nagon stvoren kao poticaj. On je veoma jako izražen kod ljudskog bića. Uzvišeni kaže: I jedan od dokaza njegovih jeste to što za vas, od vrste vaše, stvara žene da se uz njih smirite i što između vas uspostavlja ljubav i samilost. To su zaista pouke za ljude koji razmišljaju. I ženite se njima s dopuštenjem vlasnika njihovih i dajte im vjenčane darove njihove kako je uobičajno, kada su čedne i kada javno ne čine blud i kada tajno ne žive s ljubavnicima. Blud, nedozvoljeni seksualni čin, ne čine samo žene. Blud je danas rasprostranjen i očit više nego ikada. Čine ga i muškarci i žene, žene i žene, muškarci i muškarci. Osim u religijskim diskursima kao i u pravnim slučajevima, kada su u pitanju seksualni delikti, pojam blud se smatra anahronim. U savremenom svijetu mnoge seksualne radnje koje su nekada smatrane razvratnim, danas se imenuju s sintagmom seksualne slobode. Savremenoj ljudskoj jedinki veoma je lahko zakoračiti u svijet bluda, jer okruženje obiluje putevima koji vode ka bludu. Osnovna stvar koju čovjek dobiva u porodici jeste odgoj. Sam pristup roditelja svojem djetetu, njihov odnos prema ovom pitanju, njihova religioznost ili nereligioznost, zatim kada izlazimo iz te kuće, način ponašanja, razmišljanja, oblačenja. Mi smo svjedoci današnjoj kulturi razgolićenosti koja je itekako dobar korak i uvod za činjenje bluda. Jer blud, kada govorimo o bludu, naravno prva slika koja nam dođe u svijest jeste taj nedozvoljeni akt. Međutim, zaboravljamo činjenicu da čovjek i svojim čulom vida može činiti blud ukoliko gleda ono što je zabranjeno, jer Kur'an nam nedvosmisleno kaže: ispustite svoj pogled. Utjecaj intenzivnih seksualnih medijskih poruka najlakše se očituju kod populacije koja nema zrele i definirane moralne kriterije. U toj populaciji djeca i mladi su najrizičnija kategorija. I vrlo često kažemo da su mladi u doba adolescencije nekako u potrazi sami za sobom, da eksperimentiraju, da jednostavno pomjeraju granice onoga što jeste poželjno ponašanje, onoga što jeste dozvoljeno ponašanje. Pri tome zapravo zaboravljamo da bi fokus našeg razgovora trebao biti na odraslim osobama. Odnosno, trebali bismo se zapitati kako to jednostavno okruženje kreiramo za stasanje mladih osoba. Šerijatski pravnici smatraju da zakonodavstvo i društvo u cjelini koje dozvoljava blud, tolerira pornografiju, zabranjuje, ali blago kažnjava silovanje i prostituciju, ne može biti uspješno u borbi protiv ovih društvenih zala i velikih grijeha. Pravni eksperti pak tvrde da je zakonom regulisano mnogo toga, pa čak i kretanja u javnom prostoru koji nam se čini poput džungle su ograničena pravnom regulativom. Što se tiče javnog prostora i djelovanja u javnom prostoru, tu je prije svega se primjenjuje član 10 Europske konvencije o ljudskim pravima koji govori o slobodi izražavanja, koji također obuhvata ne samo iznošenje informacija, nego također umjetničko djelovanje, koji se također tretira kao pod članom 10. I ovo pravo, kao i druga prava regulisana u Europskoj konvenciji, predviđa određena ograničenja, znači da država, potpisnica Europske konvencije, može da
stavi određene ograničenja, ali pod određenim uslovima. Naravno, prije svega to mora biti regulisano zakonom, mora biti neophodno demokratskom društvu, mora imati jedan od legitimnih ciljeva. A legitimni ciljevi su nabrajani u ustavu 2 ovog člana i oni se odnose na zaštitu nacionalne sigurnosti, izbjegavanje nasilja, također i po pitanju zdravlja i morala u tom društvu. Ovdje mogu naglasiti da samo pitanje morala Europski sud u Strasburu se ne uključuje direktno da tumači ovaj pitanje morala. Spolne odnose u sekularnim društvenim zajednicama ne samo da je teško definirati u različitim fazama povijesti ljudskog društva unutar granica njihove dopuštenosti ili nedopuštenosti, a u okviru moralnih zasada određenog razvojnog povijesnog razdoblja, već je ta kategorija ljudskih odnosa i danas, uključujući i našu zemlju, svrstana u red onih odnosa kojima društvo pridaje vrlo malo pažnje. Religijski aspekt nudi jasnije perspektive u definiranju seksualnih odnosa, jer se polazi od načela da je plemeniti gospodar ljudskoj jedinki podario čula, ali ne i bezgraničnu slobodu u njihovom korištenju. I možda bi se ovdje mogli dodirnuti te teme, ako nas je već uzvišeni gospodar stvorio da imamo oči, pa zašto bismo spuštali pogled? Ako nas je uzvišeni gospodar stvorio takvima da imamo strast, pa zašto ne bismo tim svojim strastima dali odušak? Naravno, uzvišeni gospodar nas je stvorio takvima i predvidio je put na koji način ćemo te svoje kapacitete, svoje potencijale iskoristiti, ali da nam budu od koristi, a ne na štetu. U okviru šerijatskog zakona blud se karakteriše kao nemoralno djelo prezreno od Allaha Dželešanuhu. S obzirom na to da su uništavani narodi koji su istrajavali u bludu, zaključujemo da je blud izrazito opasan po ljudsku zajednicu. Za blud su najzad potrebne dvije osobe koje će to učiniti i prva stvar koja se njih dotiče jeste osjećaj užitka, što je sasvim normalna stvar, što i ljudi jesu privučeni upravo tim nemoralnim dijelom zbog užitka koji osjećaju. Međutim, ako već čovjek može svoj seksualni poriv zadovoljiti na taj način, a svjedoci smo to da se to sagledavanje života polako širi, polako ali sigurno širi. Da se postavlja pitanje zašto bi uopće sklapao brak, ulazio u bračnu zajednicu kad već mogu te neke stvari zadovoljiti. Nemam nikakve odgovornosti, nema nikakvih troškova. Kada mi neko dosadi, jednostavno ću ga zamijeniti nekim drugim, to se tiče obaju partnera i sve je lijepo. Razuzdano seksualno ponašanje najlakše ćemo spriječiti ukoliko se kod osoba jača svijest i savjest. Zapravo od doba djetinjstva djeca formiraju moralne vrijednosti na osnovu porodičnih normi i na osnovu onoga što usvajaju u školi. Dakle, taj autoritet je nekako neupitan. Sluša se ono što kažu roditelji, ono što kažu učitelji. Već u doba puberteta taj moralni kod koji je dolazio izvana nekako prelazi na unutrašnji nivo i sada se zapravo ne govori više o moralu nekog vanjskog autoriteta nego o moralu savjesti. Međutim, postavlja se pitanje koliko se sa mladima zapravo radi na odgoju savjesti, na odgoju svijesti i jednostavno na odgoju njihove sposobnosti da procjenjuju ispravno od neispravnog. Negativne posljedice bludnih radnji mogu se sagledati sa stajališta različitih društvenih nauka, a naročito onih nauka koje afirmiraju vrijednosti porodice. Prva opasnost jeste potkopavanje temelja porodice. Zdrava porodica jednako zdravo društvo. Kada nemamo porodicu, kako će društvo biti? Ko će odgajati društvo? Ko će društvo činiti zapravo te individue koje grade društvo, ko će ih činiti odgovornim, odgojenim, preduzimljivim, moralnim i tako dalje. Neće niko imati. I šta nas očekuje? Nemoralno, neodgovorno, slabo, sablasno društvo. U islamu seksualnost ne bi smjela biti tabu tema nikada, a naročito ne danas kada su svakome pa i najmlađim nadohvat ruke različite informacije iz područja seksualnosti. Nerijetko se radi o veoma pogrešnom tretiranju ljudske seksualnosti. Svega mislimo na pitanje granica i pitanje sloboda. Mlade osobe su jako vođene znatiželjom, mnogo toga njih zanima, mnogo toga bi željeli jednostavno spoznati, vidjeti,
čisto zbog toga što im djeluje kao da pripada nekom svijetu koji je njima dalek, koji je nekako viši u odnosu na njih i koji možda očekuje neku veću zrelost. Naravno, tu su vrlo važni odrasli koji jednostavno imaju zadatak da mladima u tim godinama objasne da ne postoje, odnosno da neke teme nisu potpuno tabuizirane, ne bi trebalo biti potpuno tabuizirane, da se o nekim temama jednostavno treba razgovarati sa roditeljima, naravno u granicama neke pristojne komunikacije i da jednostavno izvore saznanja treba tražiti na onim pravim mjestima, a ne putem nekih, recimo, foruma, emisija sumnjivog sadržaja. U evropskom zakonodavstvu postoje apsolutna prava koja su zaštićena podjednako u svim društvima, bez obzira na kulturološki kontekst. Pa, ljudska prava su u stvari tekovina demokratskih procesa, znate, i sva ljudska prava su vrlo precizno navedena kako Evropskoj konvenciji, tako u Ustavu i Federacije Bosne i Republike Srpske, Ustavu Bosne i Hercegovine. Široka je lista tih prava, ali postoje takozvana apsolutna prava, to su ona prava koja ni pod kojim uslovima se ne mogu ograničiti, to je pitanje recimo života ili pitanje torture. To su recimo stvari koje su apsolutno zabranjene Evropskom konvencijom. Ponekad nam se čini da su i seksualne slobode svrstane u red apsolutnih prava. Pa ne bih se složio ipak, kao što sam rekao, da postoje određene ograničenja i da je velika odgovornost u stvari na domaćim sudovima, da oni donose odluke i da tumače ove neke pravne kategorije koje se spominju u zakonima. Također je važno naglasiti da stvarite te slobode na neki način se kod nas ovdje usvajaju u tom procesu euroatlantskih integracija Bosne i Hercegovine. Međutim, ja moram reći da se prilikom usvajanja tih zakona i definisanja tih zakona mora poštivati lokalni kontekst i također i tradicionalne moralne vrijednosti i da Bosna i Hercegovina ne treba i ne bi smjela da tek tako samo prepisuje određene pravna sredstva koje su usvojene u drugim državama. Pretpostavljamo da su sudovi, odnosno njihovi dužnosnici, upoznati sa odgovornostima koje njihove uloge nose. Ali nam se čini da je nemoguće pretpostaviti preuzimanje ove vrste odgovornosti od strane istih dužnosnika. Stoga ćemo jači apel uputiti roditeljima koji su ključni akteri u uspostavljanju granica kod jedinki. Dakle, granice nam svakako trebaju u odgojnom djelovanju. One su dobre i za odgajatelja jer mu omogućavaju da bude uspješan po svome djelovanju ukoliko je sasvim svjestan svojih granica. A naravno koristi odgajaniku jer odgajanik također zna koje su to koordinate njegovog kretanja. Ali i poimanje granica danas u našem društvu uopće nije jednoznačno. Prošlo i tekuće stoljeće svjedoče da se galopirajućom brzinom pomiču granice ljudskog ponašanja i da ono što se jučer u moralnom smislu smatralo negativnim, već danas preuzima pozitivan karakter. Danas vidimo šta se dešava u našem društvu. Nešto što je prije možda dvije dekade, prije 20-30 godina bila bolest, nešto što je bilo neprimjereno o tome govoriti, danas se ti isti ljudi zalažu za svoja prava, govoreći kako smo mi protiv njihovih ljudskih prava i dostojanstava. A oni, želeći širinu tih svojih iskrivljenih prava, zapravo ulaze u moje lično dostojanstvo, u prava za koja se ja trebam boriti, u prava da mogu svoje dijete normalno odgajati, ono normalno u smislu kako ga je Bog stvorio da bude čovjek, ono ljudsko biće koje će svoju ljudskost temeljiti na određenim moralnim vrijednostima i duhovnim vrijednostima, a ne na životinskim strastima. Mi čak vidimo, kada već govorimo o bludu, mi čak vidimo da se dobar broj životinja ustručava činiti intimni odnos, ako da ga tako nazovemo, pred posmatračima. Čitao sam interesantne slučajeve sa devom koje su primorali. Ona spada u životinje koje su po tom pitanju veoma plemenite, koja ni pod koju cijenu neće obaviti taj akt pred posmatračima. Jednu je natjerao njen gazda da to učini i ona ga je nakon izvjesnog vremena ubila zbog toga. Zar može životinja biti po tom pitanju bolja i plemenitija od čovjeka? Ljudsko biće samo po sebi sklono griješenju, griješi i javno i tajno. Misli se da su tajni grijesi manji od javnih. Što se tiče javnog
ili tajnog činjenja bluda, ili ne samo bluda i ostalih grijeha, mi malo pristupamo nekako na ono način, pa haj bolje je činiti nešto tajno. Međutim, zaboravljamo jednu činjenicu da kada čovjek čini tajno neke stvari, u redu, on ne širi smutnju. Mada blud na neki način ne može biti činjen na takav tajan način da makar niko ne sazna, potrebne su dvije osobe, kao što smo kazali. Međutim, šta je s našom psihom, šta je s našom dušom koja poprima tu drugu prilogu, tu drugu prirodu, alter ego? Znači ja, činjenci tajno jedan određeni grijeh, u ovom slučaju blud, moja duša će postati takva da će biti sklona tom grijehu i kad tad u određenoj prilici to će isplivati na površinu. Mnogi zagovornici neograničenih seksualnih sloboda smatraju da sa svojim tijelom mogu činiti sve što im je volja. Ne bih se baš složio da je ovo tijelo koje ja posjedujem moje tijelo. Ipak sam ja njega uzeo, da malo karikiram, pod kiriju na korištenje. Prvo, nisam ga sam stvorio. Podareno mi je. Dato mi je na korištenje sa određenim uvjetima. Onaj koji mi ga je dao tačno je precizirao šta i na koji način ja svoje tijelo mogu koristiti. U predupređivanju seksualne anarhije ne narušava se nužno sloboda ličnosti. Kada govorimo o odgoju, zapravo sloboda je nešto za čime svaka osoba teži. A mi odgajanjem vrlo često zapravo sputavamo slobodu mladih ljudi, a trebalo bi da jednostavno sputavamo onu slobodu koja vodi anarhiji, a da posjećemo onu slobodu koja vodi autonomiji, odnosno samosvjesnosti, samostalnosti i sposobnosti da se donose vlastite ispravne odluke. Danas je teško odvojiti privatni od javnog prostora. Ubrzanim tehnološkim promjenama došlo je do prelijevanja javnog u privatno, privatnog u javno. Nestaju razdoblja, brišu se granice. Naravno, živimo u svijetu koji je obilježen sadržajima pretežno iz domene nekog odraslog života i domene nekih zrelijih, da tako kažemo, životnih godina. I zbog toga autori vrlo često govore o nestanku djetinjstva u ovom vremenu. Zapravo, kaže se da dijete iz svoje vlastite sobe ima pristup svijetu odraslih koji je nekada bio miljama daleko praktično od njega. Porodica, naravno, tu je na posebnom udaru. Trebalo bi da su porodica i mediji nekako saveznici u odgojnom djelovanju i promovisanju vrijednosti. Međutim, stanje na terenu je svjedoči zapravo da mediji govore jednu priču, a da bi roditelji željeli drugačiju sliku svoje djece. Utjecaj medija je zaista moćan, zbog toga što oni nude informaciju koja je lako probavljiva, koja nas ni na što ne obavezuje, koja jednostavno djeluje na različita čula čovjeka i informacija koju ako posjedujete, vi ste u trendu, vi ste omiljeni, vi ste prihvaćeni. Porodica toga treba biti svjesna. Ja nisam pobornik onih stavova koji predlažu da se mediji potpunosti postavi pod restrikcije, da se recimo mladi izoluju od tih utjecaja medija, ali nisam ni zato da se potpunosti taj svijet medija otvori mladima bez ikakve, da tako kažemo, kontrole. Muslimani su dužni, bez obzira na društveni kontekst, iznalaziti adekvatna rješenja za brižan moralni odgoj svoje djece. Zadatak je veoma težak, ali bez obzira koliko zadatak bio težak, on nije neostvariv. Najzad, ja kao čovjek koji sam roditelj, sa tom željom da postanem roditelj, dobio sam nešto što se naziva obaveza i odgovornost. Ako mi već uzvišeni gospodar dao takvu mogućnost i takvu milost da mogu osjetiti svu ljepotu i svu draž bivanja roditeljem jednog ljudskog bića, sigurno mi je dao i teret odgovornosti da znam da to dijete trebam odgojiti u nešto što će biti bolje nego ja. Društvo u kojem se nalazimo, svijest
o tim stvarima je polako, ali sigurno utrnula. Čak i u nekom školskom sistemu mi ne možemo vidjeti, jer škola nije samo obrazovanje. Škola znači i odgajanje. Ali vidimo da je ovaj aspekt odgajanja itekako zanemaren. Posebno danas u vrijeme nekakvih akcija, iskorištavanja onoga sasvim površnog aspekta ljudskog bića, ljepota izgleda i ljepota glasa. Nekadašnji narodi nestali zbog istrajavanja u bludu, uništavani su do temelja. U trenu su nestajali zajedno sa njihovim civilizacijama. Načini nestanka naroda u današnjem vremenskom kontekstu mogu biti isti, ali i drugačiji od tih načina. Svjedoci smo kako je natalitet u znatnom opadanju i kako su ljudi, znanstvenici, dakle, koje to pitanje tangira, veoma zabrinuti. Međutim, nikakvih pozitivnih pomaka na tom planu da se učini nešto kako bi se ta slika promijenila. I to je jedan samo od onih, kažemo, naznaka koji odvode čovječanstvo u propast. Pored tog nataliteta, postoji još jedna opasnost, pada nataliteta, dakle, postoji još jedna opasnost koja se nadvila na našim društvom, nismo ni svjesni. Mi vidimo u ovim naprednijim društvima kako umjesto djece da nas polako sve više mjesto zauzimaju kućni ljubimci. Jer čovjek je biće biološki, dakle, predodređeno da živi u zajednici, kako u ljudskom društvu, kao u zajednici koja se naziva država, tako u zajednici koja se naziva porodica. Porodica kao osovina društva, iako prečesto zanemarena od tog istog društva, ne bi smjela zanemariti odgovornost koja joj pripada u očuvanju moralnih normi. Pa u velikoj mjeri jeste do društva, znači do lokalne sredine i do države, kako na koji način će određene stvari da primijenimo. U tom smislu postoji određena sloboda svakoj državi, potpisnici Europske konvencije, na koji način će implementirati određeno pravo. Odgovorno seksualno ponašanje podrazumijeva mnogo više od puke upotrebe prezervativa u seksualnom odnosu. Sa islamskog aspekta, odgovorno seksualno ponašanje podrazumijeva ispoljavanje seksualnosti u strogo određenim okvirima, u kojima su svetost, privatnosti i intime neupitni.